Pozdrav moji dragi gledatelji. Moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. U današnjoj temi ću vam govoriti o nevjerojatnim zdravstvenim blagodatima redovitog konzumiranja zelenog čaja. Mi kao takav zeleni čaj itekako dobro znamo, nažalost u većini razvijenog svijeta jako ga malo koristimo redovito, a ima nevjerojatne zdravstvene blagodati. I na kraju emisije ću vam dati jedan specijalan recept jednog genijalnog zelenog čaja kojeg možete konzumirati redovito i onda ćete imati sve ove zdravstvene blagodati koje vam budem danas pričao. I da lakše razumijete današnju emisiju i utjecaj zelenog čaja na naše zdravlje, govorit ćemo što će se dogoditi u našem organizmu ako 30 dana za redom svaki dan popijete jednu šalicu zelenog čaja. I mi kada govorimo o zdravstvenim blagodatima zelenog čaja, on to zapravo zahvaljuje iznimnim kemijskom sastavu koji kada pravite zeleni čaj ubacujete u vaše tijelo. Specijalno govorimo o određenim vrstama kemijskih spojeva koje imaju nevjerojatan utjecaj na naše zdravlje. Na prvom mjestu ću vam reći, vi u vaše tijelo kada konzumirate redovito zeleni čaj ubacujete nešto što se naziva polifenoli koji imaju nevjerojatan utjecaj na naše zdravlje. Jako su sposobni protuupalni kemijske supstance i imaju nevjerojatne zdravstvene blagodati za naš organizam. Drugo što ću vam preporučiti i praktično najjači spoj u samome zelenom je čaju, nešto što vam se naziva katehin ili ima oznaku EGCG. Katehini su prirodni antioksidansi koji pomažu u sprječavanju oštećenja stanica i imaju druge zdravstvene blagodati. Te kemijske supstance mogu smanjiti stvaranje slobodnih radikala u tijelu, štiteći stanice i molekule od oštećenja, a ovi slobodni radikali igraju ulogu u starenju i mnogim drugim vrstama bolesti. I puno puta sam pričao zapravo o antioksidansima, koliko oni imaju nevjerojatno bitne zdravstvene utjecaje na organizam. I onda imamo, rekli smo u zelenom čaju, nešto što se nazivaju katehini, nevjerojatno potentne antioksidanse. I njima možemo zahvaliti većinu ovih zdravstvenih blagodati. Isto tako u zelenom čaju ili većini njih imate određenu manju dozu kofeina koji može imati zdravstvene blagodati i imate specijalnu jednu vrstu aminokiseline koja se naziva L-teanin koji ima nevjerojatno blagotvoran utjecaj na funkcioniranje našega mozga. I vi kada redovito konzumirate zeleni čaj, na prvom mjestu ću vam reći, značajno ćete poboljšati funkcioniranje naravno vašega mozga. Svi vi koji imate problema sa stresom, depresijom, anksioznošću, upravo ovaj L-teanin potiče proizvodnju specijalnih vrsta hormona koji podižu osjećaj ugode, a smanjivaju razinu stresa. I ti kemijske supstance imaju nevjerojatnu mogućnost blagotvornog djelovanja na funkcioniranje našega mozga, bolja koncentracija, bolje pamćenje. Da ne kažem, sa zelenim čajem ćete prevenirati nastanak demencije i moždanog udara, što je super perspektiva. Katehini i polifenoli nevjerojatno blagotvorno djeluju na funkcioniranje vašega srca. Redovito koristeći naravno zeleni čaj potičete normalizaciju krvnog tlaka, sprečavate nastanak krvnih ugrušaka, sprečavate nastanak srčanog udara. A moždani udar i srčani udar su jedne od najopasnijih bolesti današnjeg modernog načina života. Zeleni čaj ima nevjerojatna antikancerogena djelovanja. Studije ovo sve pokazuju, ovo sve što vam pričam je utemeljeno u tisućama i tisućama znanstvenih studija. Poticanje apoptoze, odnosno odumiranja stanica raka je nevjerojatno bitno jer su i ti rakovi raznih vrsta u iznimno velikom porastu. Specijalno kada govorimo o raku dojke, raku debelog crijeva i raku prostate. A sve oni sa zelenim čajem imate mogućnost preveniranja upravo ovakvih vrsta bolesti oboljenja. Savršena situacija. Svi vi koji želite prirodno smršavjeti, zeleni čaj ima upravo mogućnost poticanja vašega metabolizma. Brži metabolizam, brže sagorijevanje masnih naslaga, više energije nakon obavljanja fizičkih aktivnosti. Što znači, ako ste se bavili sportom, sportskim aktivnostima ili sličnim fizičkim aktivnostima, vi sa zelenim čajem značajno poboljšavate vaše stanje i potičete prirodno mršavljenje, što je super perspektiva. Redovito koristeći sami zeleni čaj itekako djelujete protiv starenja. Ne samo da zeleni čaj može poboljšati rad mozga u kratkom roku, već može zaštititi i vaš mozak kako starite. Apsolutno može smanjiti loš zadah. Katehini u zelenom čaju također imaju koristi za oralno zdravlje. Studije pokazuju da katehini suzbijaju rast bakterija, potencijalno smanjujući rizik od raznih infekcija, doprinosite značajno poboljšavanju funkcioniranja vašega usne šupljine. Vi kada redovito konzumirate zeleni čaj,
prirodno kontrolirate razinu šećera u krvi. Ali to je još jedna od onih bolesti koji veliki broj ste itekako u opasnosti. Puno puta sam rekao, dijabetes i rezistencija na inzulin, a vi ste vjerojatno jedni od njih, već ste sad u takvoj situaciji. Dijabetes je jedna izuzetno opasna bolest. Redovitim konzumiranjem samoga zelenog čaja prevenirate dakle visoke razine šećera u krvi, potencirate funkcioniranje inzulina, što je super perspektiva. Naravno da izvanredno djelujete na zdravlje vaše kože, jer katehini i polifenoli zajedno sa svim ostalim kemijskim supstancama blagotvorno djeluju na zdravlje vaše kože, što znači vidljivo smanjivanje bora, potencijal djelovanja protuupalno na ona svaka određena kožna oboljenja kao što su ekcemi, dermatitis i psorijaze i slično, recimo akne, miteseri, staračke mrlje, vi možete iznutra djelovati protuupalno redovito konzumirajući zeleni čaj. I još veliki broj vas itekako ne zna, zeleni čaj djeluje protuupalno na funkcioniranje, zapravo na one bolesti koje napadaju vaše zglobove. Ukoliko imate artritis, osteoartritis i slične vrste bolesti i oboljenja, sa zelenim čajem prevenirate i, ajmo tako reći, smanjujete simptome ovih kožnih, zapravo ovih oboljenja samih zglobova. I što je jako bitno za reći, redovitim konzumiranjem zelenog čaja izvanredno dobro djelujete na zdravlje vaših kostiju, što konkretno znači osteoporoza, osteopenija i slične vrste dakle, koštanih potencijalnih oboljenja možete prevenirati sa zelenim čajom. I on kao takav ima još nevjerojatne zdravstvene blagodati i sve što vi trebate ga je redovito konzumirati. Imate razne vrste zelenih čaja. Ključno da kupite organski proizvedene zeleni čaj. Dakle, stvarno ih imate desetke, stotine vrsta raznih tipova. Moj osobno omiljeni matcha zeleni čaj. On je praktično najzdraviji čaj na svijetu, a vi isto tako možete konzumirati himalajski zeleni čaj, zeleni čaj čak bez kofeina, sanča zeleni čaj, organski zeleni čaj od jasmina. Imate nevjerojatan izbor dakle zelenih čajeva, samo potražite organski proizvod. Imam jedan super jednostavan recept. Rekao sam da mi je matcha zeleni čaj praktično najzdraviji čaj na svijetu. Vi njega možete kupiti u formi praha i sve što ćete vi napraviti, zakuhat ćete mi 200 ml vode. I kada je voda jako krasno zakuhala, ostavite joj barem 5 minuta da se ona ohladi. Jer nećemo stavljati ovaj prah od matcha zelenog čaja direktno u kipuću vodu, nego se ona treba malčice ohladiti. I sve što trebate uzeti 2 male žličice matcha zelenog čaja praha, staviti u vodu. U vodu dodate 1 malu žličicu ekstra djevičanskog kokosovog ulja i 1 malu žličicu meda. Sve stavite u blender, promiješajte. Nevjerojatno zdrav, nevjerojatno ukusan zeleni čaj koji će značajno poboljšati vaše zdravlje. Vi ovakav čaj ako konzumirate, imat ćete sve ove zdravstvene blagodati na potpuno prirodan način i kako bi vam rekao, njega možete konzumirati većinu godine, što je izvanredno bitno za reći, ali tu i tamo napravite nekakve pauze po recimo 15 dana. A svi moji dragi gledatelji, nešto bi vam htio itekako bitno za reći. Ja ovaj Aura Centar YouTube kanal i svi koji me redovito pratite sam napravio upravo radi svih vas. Da pokušam svoje znanje prenijeti svima vama uz ovaj nevjerojatan medij koji se naziva YouTube. Međutim, YouTube kao takav ima svoje odrednice kako on preporučuje određene vrste kanala i određene vrste videozapisa, što nažalost veliki broj vas ne zna. Na mome kanalu već imate tisuće i tisuće videozapisa ovakvog tipa koji pomaže izuzetno velikom broju osoba u svijetu. Međutim, za Aura Centar YouTube kanal ne zna 99,9% čovječanstva na planeti Zemlji. A mi zajednički možemo upravo preokrenuti ovu priču. Jer kao što ja želim da ovi zdravstvene informacije dođu do većeg broja osoba u svijetu, isto tako ja vjerujem da veliki broj vas isto kako to želi. I YouTube kao takav će preporučivati moje videozapise još većem broju osoba u svijetu ako mi imamo više pretplatnika. I zato vas molim ovdje dole ispod videozapisa, samo kliknite potpuno besplatno na ikonu pretplati me i bit ćete pretplaćeni na moj kanal, što veliki broj vas još uvijek nije, a gledate moje videozapise redovito. Što više imamo pretplatnika, što imamo više pregleda ovakvih videozapisa, što više imamo komentara, onda YouTube ima svoje algoritme i onda on preporučuje još više videozapise većem broju osoba u svijetu. I onda možemo napraviti jednu nevjerojatnu stvar. Jer ovo što imate na mome kanalu praktično
tisuće video zapisa nemate skoro nigdje u svijetu zdravstvenog tipa i mi možemo na ovaj način pomoći izuzetno velikom broju osoba na svijetu. I to će nama omogućiti YouTube, samo trebamo raširiti ovu našu priču na najbolji mogući način. Zato vas molim, ajmo svi zajedno napraviti nešto famozno, napraviti nešto specijalno i pomoći praktično velikom broju osoba u svijetu koji nemaju mogućnosti imati bilo kakve zdravstvene informacije, kamoli liječenje bilo kojega tipa. I mi to možemo svi zajedno napraviti, zato ajmo se potruditi. Lajkajte, dakle pretplatite se na kanal, dijelite moje video zapise drugim osobama u svijetu. Koga god znate, mi ćemo širiti ovu priču i kanal će doći do onoga što svi želimo, a bit će nevjerojatan utjecaj i moćan medij za pomoć velikom broju osoba u svijetu. Hvala najljepše što me pratite do druge teme. Lijep i ugodan pozdrav. I sve u mome životu što sam ja htio napraviti je bio pomoći svima vama kako da se na najbolje prirodne načine izliječite od vaših bolesti i oboljenja. I to je nešto što ja intenzivno izučavam zadnjih nekoliko desetljeća. Specijalno zadnjih 14 godina od kad radim u ordinaciji sa mojim pacijentima iz cijeloga svijeta. I svi vi, ukoliko imate bolesti srca i krvnih žila, imate problema sa visokim krvnim tlakom, sa nastankom možda krvnih ugrušaka, imate li problema sa mozgom, potencijalan razvoj demencije, probleme sa pamćenjem, probleme sa koncentracijom, ukoliko imate bolesti bubrega, bolesti pluća, bolesti jetre, ukoliko ste jedna od onih osoba koji ima problema sa probavnim sustavom, pa imate nešto što se naziva gastritis, GERD, Kronova bolest, ulcerosni kolitis, zatvor, bolesti infekcije mokraćnog sustava, imate možda problema sa prostatom, problema sa nečim što se naziva višak mokraćne kiseline, imate bolest koja se naziva giht ili bubrežni kamenci. Ukoliko ste jedna od onih osoba koja ima problema sa očnim bolestima kao što su makularna degeneracija, katarakta, glaukom ili suhe oči, bolesti štitnjače, nadbubežne žlijezde, hormonalne tegobe, kožne bolesti, ili ste jednostavno jedna od onih osoba koji se bavi sa sportom profesionalno i rekreativno i želite vaše performanse ili vaše tijelo dovesti na najbolju perspektivu vezano za izgradnju mišićne mase i izdržljivosti. Ili želite jednostavno imati najbolje prirodne opcije prehrane i liječenja i želite možda izgubiti kilograme na najbolji, najprirodniji mogući način. U svemu tome i puno toga ostaloga ja vam izuzetno mogu pomoći u mojoj ordinaciji. I ukoliko želite moje savjete i moje osobne programe prirodnog liječenja svih vaših tegoba, kontaktirajte moju ordinaciju na ove brojeve telefona iz inozemstva. Ili kontaktirajte moju ordinaciju Aura centar iz Valpova u Hrvatskoj na ove brojeve telefona iz Hrvatske. I sve što trebate nazvati ordinaciju, dogovoriti termine i ja ću se drage volje potruditi svima vama dati najbitnije i najbolje opcije i prirodne programe liječenja. I to možemo napraviti na hrvatskom jeziku, ali isto tako na njemačkom ili engleskom jeziku. Dođite u ordinaciju i ja ću drage volje pomoći svima vama kako prirodno i sigurno izliječiti sve vaše bolesti i oboljenja.